počela je rasprava u Saboru i htjela bih istaknuti da i ovaj slučaj oko kojeg ćete nas sigurno pitati, dakle pacijentice Mirele Čavajde, je još jedan dokaz oko toga koliko je ova vlada nefunkcionalna i koliko su njena ministarstva i njezini ministri nefunkcionalni. Dakle, ministar Beroš izlazi van i hrabro izjavljuje kako se treba provoditi zakon i kako se kako u hrvatskim bolnicama mora biti dostupan abortus. Pri čemu je on ministar koji je sam rekao kako se po hrvatskim bolnicama kadrovira, ja ću vas podsjetiti, njegove riječi, točan citat su bile: stranka je izabrala put. Dakle, njegova stranka HDZ već 30 godina kadrovira po hrvatskim bolnicama, bira ravnatelje, bira šefove klinika, bira sve ljude koji su na pozicijama moći i koji su odgovorni za to da se 30 godina stvara atmosfera u kojoj danas imamo 60% ginekologa i ginekologinja sa prizivom savjesti. A uz to, dakle, da on pere ruke od te vrste odgovornosti, iako je sam rekao da se to odbija, uz to podsjeća ministra da je Ustavni sud 2018. tražio od Vlade da u roku od godine dana donese novi zakon koji će regulirati prijevremeni prekid trudnoće, koji nikako ne smije biti restriktivniji od ovog kojeg sad imamo i koji mora biti usklađen sa najnovijim medicinskim spoznajama. A to nije napravljeno. No i mimo toga, isto tako valja reći da je i ovaj zakon, kakav je da je, bi trebao omogućiti svakoj građanki Hrvatske da do 10. tjedna bez ikakvog pitanja ima pravo u svakoj bolnici napraviti abortus, a nakon 10. tjedna uz medicinsku indikaciju. Podsjetit ću vas, Slovenija ima isti zakon u dlaku jer su isti prepisali i preveli iz Jugoslavije kao i mi i tamo to nije dovedeno u pitanje. I hrvatske građanke, dakle, kad on kaže da se u Hrvatskoj može izvršiti prijevremeni prekid trudnoće, može, u Sloveniji. To je to.